Pozdravljam vas poštovani slušatelji na početku još jednog radijskog susreta u emisiji Zrcalo. S vama će biti Anton Vasilj i Marija Duganđić. Tema našeg današnjeg zrcala, naše emisije Međugorje, više od 42 godine milosti, jesmo li razumjeli, prihvatili mi kao župa, hodočasnici u svijetu i odjeci koje Međugorje ima, o tome ćemo danas svemu govoriti i o osobnom iskustvu dakako sa našim današnjim gostom. S nama je u studiju gospodin Grgo Vasilj. Grgo, dobro nam došli i hvala vam u ime svih naših slušatelja. Dobro vas našao, pozdrav slušateljima. Evo samo par riječi o vama da slušatelji znaju tko im sada govori. Grgo Vasilj Grgasović, rođen je 1946. godine, oženjen, otac šestero djece i djed 22 unučadi. Ogromna brojka. Bogu hvala, jel? Bogu hvala, eto, tako je to Bog dao. Da. Grgo, ja moram reći na početku da nam je ostalo malo sugovornika koji su živi, a bili su tako blizu vidiocima Gospinu Brdu, Križevcu kao vi. Stoga je veliko blago, još jednom vam hvala što ste s nama. Imati vas i evo čuti, vratiti se na te izvore, to je ono što moramo činiti svaki dan. Kad se Gospa ukazala 1981. ako sam ja dobro izračunala, imali ste 35 godina. Tako je. Znači bili ste mladi, ali ipak već zreli. Možete li se sjetiti tog trenutka? Kako ste saznali za Gospina ukazanja? Koje su bile prve reakcije vas, obitelji, okoline? Tad nije bilo Facebooka, Instagrama, mobitela, telefona je bilo jako malo, ali tih dana nisu radili jer je grom udario u poštu. Da, možda je to razlog da ja prvi dan nisam znao za ukazanje. Ja sam učiteljku rekao, jedan trgovac, šta su vas dešava u Bijakovićin? Milijon, ne znam što se dešava. I došao sam kući. A kad je to bilo, ili se možete sjetiti? Drugi, treći? Drugi ili treći dan, ne mogu se sjetiti. Može čak treći dan. Dobro. Došao sam kući i naravno to poslije podne sam išao odmah. Biće da je treći dan bio, jer bilo mnošto svijeta na brdu ukazanja, bilo onako dračan, znači kako je to bilo sve nepripremljeno, eto danas je malo bolje. I nevjerovatno je koliko ljudi hrlilo gore, išlo. Ja baš nisam od prve to nekako prihvatio. Ne da nisam prihvatio, nego sam bio malo rezerviran. Molit ćemo pa vidit ćemo šta Bog dadne. I eto, malo pomalo, onda nije pokojni, eto, Frajozo, premjestio molitvu glavnu u crku, ne znam koji je to dan bio. 1. srpnja. 1. srpnja, da. I tada je počelo baš ona intenzivna molitva, narod je hrlio ovdje u Međugorju, to se ispovijedalo, hrlilo. Ja mislim da to nije bio samo zanos, ushit, tu je bila i živa vjera, jer nismo mi baš samo od jučer ovdje, naši su stari dugo već u vjeri privrženi crkvi. Moja pokojna baka je pričala, ona je umrla 70. godine, da su sve obitelji u Međugorju, evo ja Gornu Vasilja gore kod nas, molili krunicu i to sva tri dijela svaki dan. Pa su neki, to molilo se vani, nije bilo ni kuća puno, pa se počeli jedni neki otežu kad mole i tako to. Uglavnom je to bilo. Ono kuća što je bilo, bile su jako male za toliko ljudi. Jer su obitelji bile brojne. Ma tako je to, tako je to bilo. Međutim, eto, ne znam, stvarno je tu neki bio Boži blagoslov obzirom i na kuće male i na neimaštinu. I u to vrijeme se rađale 10, 11 djece i sjećam se ja, eto ja sjećam od 50. godine, žene su govorile, Bog će upraviti i provoditi. I zaista je tako bilo kroz cijelo vrijeme. Malo nam se vratite na taj svoj odlazak prvi na brdo ukazanja. Evo spomenuli ste draču, nije bilo puta, to svi spominju.
kažu da je bilo gotovo neprohodno. Kako su ljudi uopće išli gore i što je bilo tamo taj prvi put kad ste otišli na brdo? Ja sam čuo da su djeca ili zapravo oko vidjelaca pjevali ove gospodine neke pjesme i onaj, i nije se moglo baš puno razabrati osim ushita ljudi kako su oduševljeni što su tu došli. Ja zapravo nisam vidio se ni znao prije. To oni su bili koliko im bilo, 17-18 godina i manje još nekima. Tako da manje im je. Još manje. Tako da stvarno eto velike stvari se dešavale. Ja znam, eto, ako ćemo preći na koji dan kasnije, moj jedan pokojni stric, Janko Vasilj, on je govorio, vidjet ćete, u Međugorju se događaju velike stvari, to će budućnost dokazati. Nije svak vidio isto, ali on je to tako vidio. I ja mislim, mene je utvrdilo najviše to što smo malo više intenzivirali molitvu, i nekako onda jednostavno ne znaš ni kako postaneš siguran u to. Eto. Da, upravo sam vas to htjela pitati. Rekli ste da ste bili malo rezervirani u početku, što uopće nije loše, jel? Jer onda čovjek propitkuje, traži. Kako ste došli do toga da, evo, kažete da, to je istina? Pa ne znam, odmah se čulo, znate, da su i vlasti tadašnje reagirale. Naime, mi možemo svi reći da nas je to sve iznenadilo, i župljane i malo dalje, i vlasti, i crkvene vlasti. Samo druga je stvar, nekoga je iznenadilo ugodno, nekoga neugodno. Pa tako da kad sam vidio da su drugovi bili protiv toga, odmah mi to bio jedan signal da se tu zaista nešto događa, jer sigurno da Sotona ne voli takve stvari. To sam bio siguran. Kako je okolina reagirala, vaši susjedi, evo, tamo kod Vasilja, ljudi prvih dana? Pa sve je to bilo ko jedno. Ja znam neke ljude koji nisu baš bili redoviti, nije bilo puno, hvala Bogu. Ma kaže, nek mi sad neko kaže da nema Boga, da nema Gospe. I zaista koje god ustraja imalo u molitvi, on je se veleo koristio oko toga. Pardon. I ljudi su se sabirali, molili, svi naši susjedi, rođaci. Nije bilo riječi, zvali su telefonom iz cijeloga svijeta. Šta se dešava, šta je to? Jednostavno, nekad od suza nisu mogli ni govoriti. Neke radosne suze su nabirale. Tako, eto. Župljani, a i hodočasnici koji su dolazili iz okolnih župa u ljeto 81. Stalno su očekivali neki znak koji je Gospa obećala. Koja su vaša sjećanja na to? Jel se sjećate takvih razgovora, priča? Pa iskreno da vam kažem, ja o znaku do dan danas nisam baš nije mi to neka velika preokupacija. To ja vjerujem da će to biti. Ali osnovno je živa vjera. O znaku nikad nisam se upuštao da u to da sam neke diskusije vodio, uostalom ko sam ja da bi ja to nešto mogao tumačiti. Jednostavno vjerujem u to i gotovo. A jeste čuli da ljudi očekuju znak, pa za Svetog Jakova, pa za Veliku Gospu? Je li to bilo tako to ljeto ili se sjećate toga? Pa ja mislim da nije to. Više je svaki iznosio neke svoje potrebe, probleme, Gospi, molilo se više nego što se očekivao znak. Ja nisam bio nisam puno ljudi slušao koji su baš previše govorili o znaku. Znak će biti, idemo dalje, ali znali smo da kako se dolazi do Gospe, molitva i to je to. Poštovani slušatelji, napravit ćemo kratku glazbenu stanku. Ostanite s nama, za koji trenutak smo ponovno zajedno.
Poštovani slušatelji, pratite program Radio Postaje Mir Međugorje. Naša današnja tema je u zrcalu je upravo Međugorje. O Međugorju, prvim godinama, prvim danima i svom iskustvu nam govori naš današnji gost Grgo Vasilj. Spomenuli smo Grgo malo prije, rekli ste drugovi nisu bili baš oduševljeni, dakle bilo je komunističko vrijeme. Zlu Sotoni Gospina blizina smeta, to sad već svi znamo. Kako je to izgledalo tada? Lako je to sada pričati, ali kako je to izgledalo tada? Taj odnos komunističkih vlasti prema ljudima, kako ste vi mlađi to osjetili? Vi ste i ponudili smještaj putnicima, hodočasnicima, namirnicima među prvima. To je bilo opasno u to vrijeme. Svakako da je bio velik pritisak od strane komunista u to vrijeme. Pardon, oni su nas često puta zvali u školu na sastanke i oni su imali svoju priču o tome svemu. I tako oni su do iscrpljenja pričali kako od toga nema ništa. Sjećam se, jednom je ustao jedan stariji čovjek od Ostojića, sad se ja ne mogu sjetiti koji je to bio. Onda je sigurno ima 70-80 godina. On je ponovio onu riječ, možda nije ni znao da je ta riječ prije napisana. Rekao je, znate šta drugo, ako je ovo od Boga, vi ne morate ovdje ništa učiniti. Ako nije, to će samo od sebe propast, nego ište vi kući, radite svoj posao. Tako. Žao mi je da ne znam točno, dobro bilo ispita ko je to rekao, ne mogu se sad sjetiti. To je jedan priprosti čovjek od Ostojića bio. I sjećam se jedne prilike, bio je načelnik općine, tako pričalo se o svemu. I onda se javi Ivan Ivanković, mlađi, za riječ. On je rekao, nemoj ti sad govoriti, rekao mu načelnik. Kaže, ja sam tebe slušao, sad ćeš ti mene slušati. Kaže, za vrijeme ukazanja, ja sam vidio ko nas neku svjetlost kao zvijezde oblike rukom je pokazao, ko nas uskakali i to meni niko ne može reći da to nije istina. I nažalost sutra je završio u zatvoru, ne znam koliko je osuđen, mjesec ili je 3 mjeseca, ne sjeća se. Onda su organizirali straže po selu na 13 mjesta, sjećam se, bilo 13 punktova gdje smo mi morali stražariti, na svakom mjestu bilo po 3 stražara. Ja sam jednom prilikom se zatekao na Krstinom sa još 2 kolega, ne znam ko je bio, i oko ponoći na Križevcu začu gang. Ta straža koja je bila na Križevcu, mislim da je bio Jokan Barać, ne znam, ne mogu točno reći. I pa su ovi komentirali kasnije kako to vidi, kakav je on narod, neprijatelj studan, vrza među njima, oni pjevaju, znaš. Tako da je to bilo, nije svak isto razumio. Evo sad ste rekli, na 13 mjesta, na 13 punktova je u župi bila straža, ali nije to bila straža da je to bila policija, zapravo ondašnja milicija, nego ono što je još gore, oni su stražu sačinili od ljudi iz župe. Pa vi zapravo ste morali biti stražari, to je ljudima teško padalo. Pa nije teško palo, jer mi smo zapravo upućivali hodočasnici gdje će ići. Mi smo bili, dobro, vi onda niste bili straža, vi ste bili smjernica. Pa može se reći smjernica, mi smo postavljeni kao straža, imali smo sasvim praktički drugčiju ulogu. To je bilo nevjerojatno i ja znam, onda se pričalo i znam za sigurno da su pojedini mladići kad se vraćali kući ostali krivi leđa. To je, mnogo je više ljudi pritrpilo za Međugorje nego što se zna. Znate šta, to je i... I mislim da je mnogo onih ljudi za koje se nikad ne zna da su dosta u tišini molili i trpili. Eto, Gospa sve nagrade. Da, bilo je onih koji su se morali eksponirati, oni koji su to u tišini nosili. Rekli ste jednu zanimljivu stvar malo prije, da je vaša baba, ako sam dobro upamtila, rekla da se... Evo, već i 70. godina u obiteljima župe molilo cijeli ružar i sve tri krunice. Stari su uvijek govorili, ja se sjećam da je to rekla i moja pokojna svekrva koja je iz vaše kuće, ma mi sad molimo žarče, jače, ali mi smo i prije Boga molili. Što se promijenilo u toj molitvi? Vi ste molili svi i prije.
Pa znate šta, to, ja mislim da bi, da bi to trebalo malo istraživati, ovi ljudi koji znaju o tome više, sad se organiziraju dosta i ti molitveni susreti, karizmatici, tako. Ali meni je nekako najdraža ona stara hrvatska herskovačka duhovnost, jednostavna molitva i taj način, jer zaista onaj, to je toliko bilo pouzdanje da, da će Bog upraviti provdje, to je, to je, to sve žene tako stare, to je nevjerojatno, malo više nego muški, valjda su muški više radili, nema pojma, onaj, a i muški su naravno bili vjernici, jer ne bi to drugče moglo ni biti. Tako da, eto, ne znam šta bi o tom puno govorio. Što se promijenilo u obiteljskoj molitvi nakon ukazanja? Jer su obitelji molile i prije, evo, rekli ste. Pa molilo se i prije. Recimo, a što se promijenilo? Hoću reći da je meni baba pričala, dakle, prije se molile tri krunce. Prije ukazanja se nije baš toliko molilo. Molilo se svaku večer, tri put se pozdravlja Gospa, recimo, molilo se prije jela, ali ipak je to bilo malo, malo slabije. Kad je Gospa došla, onda je se palo i na koljena, sedam učenaša, krunce se molili, išli su u crkvu, djeca se vodila. To, to nikako nije bilo. Međugorje prije i poslije, to je sasvim neka, neka velika razlika. Gospa je nas tako zahvatila da smo, da smo se ponovo rodili nekako. Bili smo malo možda, ne znam, neću reći svjesni, ali eto. Teško je to o tom pričat, samo zahvalni smo Gospi za sve. Gospa je osim poziva na molitvu i pozvala i na post. U to se vrijeme teško radilo. Kakav je bio odgovor na post? Da, ja sam, hvala Bogu, eto, kad se priča o tome, inače o tom ne mislim pričat, postio sam u kruhu i vodi zaista jedno vrijeme, kako je Gospa rekla. I mogu vam reći da, da post nekako učini čovjeka da more vladat sa sobom, da more prišutit kad treba, da more reći kad treba, da je, da je zaista on vlasnik onoga poslanja koju mu je Bog dao. Bez molitve, bez posta, nikako to ne, nije moglo ići. U svakom pogledu mogao sam zapovijedati sebi šta ću i kako ću. Jedne večeri tijekom ljeta 81. Gospa se ukazala u polju, tu je bila jedna mala skupina ljudi, ljudi su je mogli dodirivati, je li se vi sjećate toga, jeste bili tamo? Nisam. Nisam, nemam gotov ništa govoriti. Ljudi su rekli još da je tog ljeta bilo i znakova na nebu, da su vidjeli različite stvari. Što vi, čega se vi sjećate? Da, ja sam čuo da je pisalo mir na nebu između crkve i križevca, pa sam pričali smo jednom prilikom to u kući davno, jedna moja susjeda kaže, ja jesam vidjela nešto piše, ja sam ne smjela, nisam znala to pročitati što piše, a pisalo je, kaže. A ja nisam vidio da je pisalo mir osobno, nisam nebo, eto, nisam vidio i gotovo, nisam. A ona kaže, ja sam vidjela to. A što se tiče drugih znakova, ne znam kako to tumačiti, vidjelo je se da, se da se sto puta sam vidio da se križ okreće. A sad kako se on mogao okrećiti, ja nemam pojma. I da se svijetli, pa vidio, ona, vidiš samo stup kao Gospin lik, nisu vidjeli krakovi. To se govorite o Križevcu? O Križevcu govorim. To, to sam, pa bilo je svjetlosti par puta na, na Podbrdu. I sad, to nas je sve malo povuklo naprijed. To stvar ne objašnjuje, ne znam kako bi, ja i ne mogu objasniti. Ali je sve vuklo čovjeka u dubinu? Je, apsolutno, to je... To je sigurno. I mi smo zaista puno radili, svi. I znam jednom prilikom, vezano za molitvu i za iđenje u crkvu, nas su na mjesnoj zajednici prozivali da su na vinogradi neurađeni, jer onaj, zato što puno iđemo u crkvu i molimo. A ne znam zbog čega su bili Milećani na tom sastanku, bio onaj Franjo,
onaj Vrane Kuljin Ređo, on kaže ovako, znate šta, ajmo sad pogledat čiji su vinogradi bolje urađeni, naši koji iđemo vas u crkvu ili vaši koji nećete. Pa ćete vidjeti da nije istina to što vi govorite. Tako da, da se to kad se moli i posti, jednostavno čovjek je sposoban sebi napraviti red i onda može se puno raditi, onda je dan iskorišten do kraja, ne baca se vrijeme uludo. To su sigurno promjene koje je mogao svaki iskoristiti ako je htio, jer to su zaista Božji darovi bili. Grgo, hvala vam od srca u ime svih naših slušatelja. Poštovani slušatelji, bio je to Grgo Vasilj koji je govorio o svom iskustvu prvim danima gospinjih ukazanja u Međugorju. Bit će ponovno s nama idućeg ponedjeljka, zato vas pozivam, budite i vi tada s nama. A do tada mir i svako dobro vam žele Anton Vasilj i Marija Duganđić. Pozdravljam vas poštovani slušatelji na početku našeg zajedničkog radijskog susreta u emisiji Zrcalo. S vama će biti Anton Vasilj i Marija Duganđić. Naša današnja tema je Međugorje, prve godine ukazanja, svo ovo vrijeme, osobno iskustvo, hodočasnici koji tu dolaze. O tome nam govori naš današnji gost Grgo Vasilj. Grgo, hvala vam što ste došli i dobro nam došli još jednom. Pozdrav slušateljima. Evo vi, dragi slušatelji koji ste bili s nama prošlog ponedjeljka, mogli ste čuti taj prvi dio razgovora. Cijeli razgovor će se moći poslušati na YouTube kanalu Radio Postaje Mir Međugorje. A za vas koji niste bili s nama, par riječi o našem gostu. Grgo Vasilj Grgasović, rođen je 1946. godine, oženjen, otac šestero djece, djed 22 unučadi i župljanin Župe Međugorje. Imao je 35 godina kad se gospa ukazala, znači mlad, ali ipak zreo. E sad nastavljamo dalje. Prošli smo put, rekli Grgo, kad se prešlo s brda, više nije bila molitva na brdu, nego se prešlo u crkvu. Vi ste rekli, ne znam koji je to datum, ja sam rekla prvi, ali nisam baš točno sad sigurna je li to prvi ili drugi srpnja bio. Uglavnom, prešlo se u crkvu. I što se tu događalo u crkvi? Znači, niste išli na brdo, nego se molilo u crkvi. Molilo se u crkvi. Bilo je zaista vruće, bilo je znojno. Međutim, to je uvijek bilo u crkvi, ispred crkve puno, što se kaže, ko šipak. Zaista je Fraj Jozo veliki svećenik, veliki čovjek, ne znam ni kako bi nazvao, vjerovatno to je to što se kaže pun Duha Svetoga, govorio ljudima, ma znate, to se ne može ni reći kako je to bilo. Kako su oni to ljudima prenosili poruke i Božju riječ. Ne znam o tom puno reći, evo, ne znam. Jer je nemoguće, jer je unutra, jer je to u srcu. Da, te stvari je teško izgovoriti i uopće pretočiti u riječi. Samo malo da se vratimo na vidioce. Vidioci su bili djeca, bili su i uplašeni, to znamo, ali oni su bili uvjereni u ono što govore. Kako ste vi to sve doživljavali, vidjeli? Pa vidioci su posebna priča za se, očito da oni po svojim snagama nikako ne mogu se nositi sa svim tim, evo koliko su oni njih progonili ali očito da je njima trebala i podrška. Oni su imali podršku sigurno u svojoj obitelji, od Frajoze i tako. Ja i nisam, eto rekao sam, osobno poznavao, ali inače kad je riječ o vidiocima, čuo sam i prije za viđenje o Fatimi i u Lurdu, to o tim osobama imam jako visoko mišljenje, jer imaju na poseban način vezu sa nebom, jel tako? I tako je to ovdje. I zaista smo mi privilegirani što živimo u ovom vremenu, što smo živjeli u vrijeme prvih ukazanja, u vrijeme kad se počela ukazanja. Tako,
To je sigurno jedno blago koje, evo sad mi padaju na pamet riječi iz Evanđelja da će dobiti istu plaću onaj radnik zadnjeg sata i prvog i hodočasnik koji je tek sad prvi put došao u Međugorje, ali ipak je to jedno blago koje ste vi proživjeli, koje se nikada ne može ponoviti. Pa je, nekad mi je bilo nepravo kad se to tako tumače, ali vidim da je to ipak ispravan način, da je Božja plaća, to je njegova stvar kako će dijeliti i njegov plan. Na kraju vidimo, ja sam se ovdje naslušao i propovijedi kroz ovih 40 godina i mogu reći da je gospodina škola neizmjerno bogatstvo i još uvijek to traje. Zaista, ko ovdje dolazi, svjedok sam da su se mnogi obratili, mnogi su rekli da ovdje osjećaju mir kao nigdje i hvala Bogu da se nekako nakon ove pandemije i ovoga svega Međugorje opet oživjelo. I zamislite, evo, ja malo i priskačeno ovo vaša pitanja. Ne, samo prije, vi govoriti. Pred Božić kad se propovijedao ovdje, ja mislim da je bilo 800 do 1000 ljudi čekalo u redu na ispovijed. Pa gdje to ima na svijetu, malo me eto čudi, vidim sad eto Vatikan više vodi računa o ovome svemu, ali još drži suspenziju našem dragom fraju Ozi, pa to nekako ne mogu razumjeti, možda neko može, ja ne mogu baš eto. E, nekad je neke stvari teško razumjeti, a nekad i nemoguće. Evo, spomenuli ste sad Frajozu i da vam vidim, teško vam to pada. On se u početku bojao da se ne radi o komunističkoj podvali, pa ispitivao vidioce, a poslije se odjednom promijenio njegov stav i on je doslovno gorio za Gospu. To je točno, to ja vidim po onome danu kada je Razrinko izišao na oltar i u suzama rekao, Frajozu su policija odvezla u nepoznatom pravcu. To je bilo toliko suza u crkvi, nevjerovatno, to je strašno bilo, jer čovjek čini dobro, nikome ništa nije zla učinio i strpa ga u zatvor. To je katastrofa bila. Ali eto, zna Frajozu zašto trpi. I siguran sam da će ga Gospod za to nagraditi već. Ali eto, mogli bi se i ovi upitati. Najprije su ga kaznili komunisti, a još on trpi kaznu, samo ne znam zašto, eto, od crkvene vlasti. Ja bi tako želio ovdje srest Frajozu i da je ovdje stalno, da ga mogu svaki dan vidjeti. Ali eto, ne možeš kako ti hoćeš. Pa ne znam sam. Ovdje nema demokracije, ovdje samo zapovjedi. Niko nas ništa ne pita, samo ga strpaju, izreknu kaznu i niko. To baš. Ali ja nekako vjerujem da će se to razbistriti i pokazati smisao svega toga puno dublji nego što ga mi možda možemo sad i naslutiti. Dobro to, ali ja znam, neko je rekao, ne znam koji svećenik, kaže, Božja je volja da jedna biljka raste, a dođe čovjek pa je zgazi. Znači, može se zgaziti nešto što je Božja volja. Pa sad, posebno, ja evo, ne bi zamirio komunistima. Dobro, to je istina, ali Frajozo raste. Pa je, Frajozo istina raste. Je da Frajozo raste, ali nekako doživljavam da ga ugnjetavaju s ovim, što ne može ovdje doći. Ja se posebno sjećam jednog prizora, došao jedan gospodin po mene, kaže, trebaš u školu, treba ti jedan gospodin vezano nešto za Frajozu. Frajozu je već bio u zatvoru. Ja se znam otprilike o čemu se radi i ja veli, aj ti doći. I ja sam vozio se s autom do škole i molio zdravu Mariju, ništa više. I kad sam bio kod stare crkve na riječ Mariju, Marija se zbomlje dva puta u toj molitvi, na riječ Mariju, tako sam dobio neku snagu. Svaki put kad se izgovori Marija, nevjerovatno. I kad sam došao tamo, drug kaže, znaš, ti Frajozu trebao suditi, to nije dobar, čuo sam da je to on stavio za svjedoka, pa da se mi dogovorimo kako ćeš ti to raditi. Ja sam rekao, pa imam ja svoju pamet, ne trebaš ti meni ništa govoriti. Veli, mrš kući. I to je bio
Međutim, Fray Jozo je bio osuđen u Beogradu, mi njemu ništa nismo mogli pomoći. Svjedoci, nikom ništa nije mogli pomoći. Ali eto. Ne možemo se, Grgo, ne prisjetiti i Fraslavka. Pa, kao da Gospa birala ovdje neke ove svećenike u svoje vrijeme, svak je to, ovaj, dobro sjećamo Fraslavka, on ti je, inače smo mi vrsnici, kad je sve završavao večernji program, svi su išli na večeru tamo, on je još uvijek ostava dugo sa hodočasnicima, razgovarao s njima, molio s njima, pa i mi domaći, ja osobno trebao sam često puta neke savjete, tako, i nikad nisam vidio u životu čovjeka kad mu nešto, kad ga upite za neki savjet, 100% zna odmah točan odgovor uputiti. Ja sam to doživio više puta kod njega. I ja imam običaj reći Fraslavku koji je živio 150 godina. Jer je živio, radio kod trojica, najmanje kod trojica. E da, Fraslavko je imao odgovor na sva pitanja. To sigurno. Spomenuli ste malo prije hodočasnike. Vi ste primali hodočasnike u svoj dom. Ko zna odakle su sve bili i došli. Možete li ovako za naše slušatelje ispričati neka iskustva s njima koja su vam ostala posebno u sjećanju? Ja ne znam koja godina bila kad su dolazili ljudi iz Kanade. Pa nešto smo malo mi priuredili koju sobu. Imali smo uvijek, jer koji duvan sadi, on ima, mora imati uvijek puno prostora. Pa smo te prostore malo pretvorili u sobi. Iz početka se iskreno nije puno gledalo na materijalnu stvar, mada realno kasnije se to moralo. I kad bi oni dolazili, oni bi s nami nizali duvan, radili, molili. I mi smo znali ustati iz svoga kreveta i njima dat krevet. Pa oni su plakali toliko, ja i nisam ni razumio, znaš, zašto je to tako. Kaže, ma ne bi se ja ustao iz svoga kreveta, pa da, tebi. Ali eto, vi to radite ovdje, nismo samo mi, taka je cijela ona župa bila, manje više, jel? To je nevjerojatno bilo. I nekako nije se od nas ni tražilo da mi njima puno govorimo, više se tražilo da mi njih saslušamo. Šta oni imaju reći, šta, tako, razgovoru. Tako da je nevjerovatno, ljudi se upuštali sa viših nivoa, profesori, sa seljacima u razgovor, znaš, očito da je Gospa jednako majka i onima koji znaju i onima koji ne znaju, koji su nepismeni, pismeni. A htio sam reći, jednom prilikom Fraslavko je propovjedao, kaže, često puta ljudi dolaze i govore, ovaj me uvrijedio ovako, ovaj me ovo je rekao. On kaže, pa to je baš dobro. Najprije ispitaj, možda ima to istine, to da nisi dobar. Pa to popravi, imaš ispovedanci, ispovedi se i živi dalje. Tako da je nekako sve ima jednostavna rješenja koja niko drugi nije imao. I zaista istina da ima odgovor na svako pitanje. Ma to je nevjerovatno. Ja sam ga jednom pitao za savjet neki i nisam ga dočekao. Pitao sam drugog svećenika i dajem dobar savjet. Ja to kažem Frajozi, ja to nisam te dočekao, daje vi... Frajozi ili Fraslavku? Fraslavku. Daje mi ovaj drugi mi je dao savjet. Kaže, on nije problem čut dobar savjet, nego neće ljudi da slušaju savjet. U tom je problem. Tako da je eto i to ima dobar odgovor. Uvijek i u svemu. Poštovani slušatelji, napravit ćemo kratku glazbenu stanku. Ostanite s nama, za koji trenutak smo ponovno zajedno. Poštovani slušatelji, pratite program Radio Postaje Mir Međugorje, emisiju Zrcalo. Razgovaramo o Međugorju, o iskustvu osobnom drugih ljudi koji tu dolaze s našim gostom Grgom Vasiljem. Grgo, evo, dotakli smo se svega pomalo i ono što nekako osjećam kod vas je, to je toliko duboko i to je toliko sve snažno da je zapravo teško govoriti o svemu.
Pa, Međugorje ćemo možda razumjeti tek u nebu. Pa to je tako, recimo, neshvatljivo je bilo meni, a posebno ljudima koji su ovdje dolazili, da su naša djeca, koja su imali 10, 12, 13 godina, svaki dan išli na Križevac, moliti. Svaki dan, to je nevjerojatno bilo. Obično bude obrnuto, obično stari gonje mlađe, ali ovdje su djeca bili zapravo generator u dosta slučajeva. Eto, ima dosta djece, svi su nekako pošli s tim putem. Ja, ne samo oni, nego cijela župa je bila zaista zahvaćena. Vaša kći Jelena, druga je ona po redu, je li tako? Jeste. Ona je imala jedan dar, jedno iskustvo. Ja ne bih o tome, nego bih to prepustila vama. Što se dogodilo, što je tu bilo, što je njoj Bog darovao? Pa ja isto to ne znam puno tumačiti, samo ću reći kratko. Kad je ona došla iz škole, rekla je mi je, imala ona 10 godina tada. Tata, ja sam to doživjela tako, glas čula je to. Mislim da je to bio glas anđela. Kasnije se to ispostavilo. Ja je nisam puno pitao to. Veli, ja dobro, idemo mi sad kleknuti, jedan sat smo molili. I tako smo svaki dan nastavili moliti na tu nakanu. Bez puno pitanja je li to istina, nije li tako. Čini mi se da se ja bio prije siguran nego ona da je to došlo sa dobre strane. I ja sam kao roditelj, opet, znaš, moraš se brinuti šta ja znam, iskoristio priliku. U to vrijeme je pokojni Ratomislav Ivančić ima ovdje seminar, kako se to reklo. Ja sam zamolio župnika, mislim da je bio Tomislav Pervan, da se susretnemo. I odmah on to organizirali i gore smo bili u jednom prostoru. Kaže Tomislav Ivančić, jel tu je da vidjela, bila je Marija Pavlović. I tako, Marija ispričala, kaže, te ti ispriča svoje, te i svoje, tako. I onda su molili i on kaže da tako nešto dijete od 10 godina ne može govoriti sam po sebi. I to mi je još bio jedna sigurnost da se radi o dobroj stvari. Eto, kasnije je ona išla u školu. Bilo su te neke molitvene zajednice. Ona je zapravo imala unutarnji glas koji je čula u molitvi. Da. Ona je Gospu čula srcem, unutrini. Nije vidjela kao što su vidjeli drugi vidioci. Da, tako nešto, da. Da, ja sam rekao da ja to ne znam tumačiti, tako je to bilo. I mislim da je najprije to bio anđelov glas, pa kasnije Gospin glas. Ali ona je često o tome govorila hodočasnicima i ja se sada prisjećam tih 80-ih godina. Kad bih ja došla sa hodočasnicima da ona govori, ja bih prevodila i ja vas imam u sjećanju, vi ste uvijek bili pored nje kad je ona susretala hodočasnike. Nekako sam vas doživljavala, evo što ste rekli, roditelj brine, kao čuvara njenog. Pa ona je tada imala, eto, počelo sa 10-12 godina, to ipak dijete bilo, mora sam biti, osjećao sam da trebam uvijek biti tu za nju i znao sam reći kaj je dosta. Znate, hodočasnici uvijek imaju malo i viška pitanja nekad, tako. A sjećam se jednog svećenika koji je pitao šta bi Jele Gospa rekla njemu kao svećeniku. Ona mu je rekla, znaš šta ti je, iđi tam pa klekni pred tabernakul, dobit ćeš sav odgovore, ne trebaš mene ništa pitati. I onda je to mi je bio ovako jedan dobar znak da je to sa dobre strane, jedno dijete da tako može to odgovoriti. A kao roditelj znam, bila je normalna, bila je odlična učenica, ali neke stvari koje su iz nje izlazile, zaista je to bilo, nije se moglo shvatiti. Ljudski, da. Ljudski. Ona je dobila još neke one molitve, pjesme. I bio je u to vrijeme neki iz Slovenije ovdje svećenik dolazi. Ne sjećam se ko je to bio. Ja njom pokažem, kažu ono, ovo nije moglo od nje biti, to ona mogla, morala dobiti to sa strane da bi tako sastavila te. Ono čega se ja sjećam, sad ne znam kako ćete vi ovo prokomentirati, to bi mi bilo zanimljivo.
Evo, vi kažete imala je 10 godina, ja se toga ne sjećam, znam da je bila dijete, ali neka nevjerovatna zrelost, mudrost iz njenih riječi kad je ona tako govorila, mislim kao da je imala barem 10 ili 15 godina više. To je ono čega se ja jako dobro sjećam. Pa hvala Bogu, to bilo je toga. Ona je u to vrijeme, pa malo još kasnije, svoju moju djecu nekako krenula da je se to i u školi bilo kako treba i kasnije mi je pomogla da su svi završili neke škole. Kad neko u obitelji ima jedno tako dijete, nekako sve drugo, ona je to nije najstarija, druga, onda sve i povede za sobom. Zaista je, ne mogu Bogu da hvala koliko smo darova primili. Grgo Župa Međugorje, polako da idemo prema kraju. Nekad ovdje ste rođeni, odrasli, živjeli, živite i sada. Nekada i sada. Gdje smo sada? Mislite od početka ukazanja pa sada? Pa, koliko se toga promijenilo, što se promijenilo, što je dobro? Znate šta, ja sam dakle do 30 i koje godine živio u komunističkom sistemu koji smo svi, neću reći mrzli, ali volio bi da ga nije bilo. I ono, kad je komunizam odlazio i kad je otišao, ja sam mislio nema više problema. Međutim, ima problema. Ima problema, mi imamo dosta i materijalnih dobara i zaista treba znat i ne imat, treba znat i imat. O tom ne bi puno govorio, ali kad imamo, trebali bi biti više zahvalni Bogu. A u praksi to često puta ne bude tako. Ja vidim na sebe, ako ne ideš u crkvu redovno, kao da se ništa ne događa. Jednostavno je to neki cvijet koji moraš stalno zalijevati. Vjera je taka. Ako dođu problemi, onda bez vjere je teško rješavati. Mi smo ovdje na jednom mjestu, nema niko pravo na pogrešku, ali mi najmanje imamo pravo na neke greške. Pa eto, Gospa je dobra, ona nas voli, ona će nas izvesti, napravi put. Imamo poruku da se ispovjedamo često i u tom vidim izlaz. Da, bio je komunizam, evo sami ste rekli, mislili ste da je to najgore zlo, da ne može biti gore od toga, jel? Sve one posljedice strašne Drugog svjetskog rata i poraća još gore, ali evo, može biti još nezgodnije. Pa materijalizam je sigurno, to su dva velika zla. Ali ne mora biti. Ako će se stvari postaviti na svoje mjesto, ako ćeš ti od svog subiška dati nekome nešto, onda može se s tim nositi. Ali ima ovdje dosta dobra. Ja mislim, evo sad ne bih želio braniti Međugorčane, više bi ih kritizirao, ali nas i onako više puno kritiziraju sa strane. Pa je dovoljno. Pa je to dovoljno. Eto, sigurno se na Gospin poziv ne može odgovoriti tako lako, ali ne znam da li bi neko drugi bolje odgovor nego što smo mi sad. Ja se opet malo vadim na to. Pa ne znam koliko se vadite, a koliko su to zapravo činjenica. Idemo polako prema kraju, Grgo, našega razgovora. Jedna vaša poruka našim slušateljima u smislu ove Gospine škole koju ste spomenuli. Gospa u toj školi traži molitvu, po svetu misu, mjesečni ispovid, čitanje Božje riječi. Zašto je to sve potrebno? Koje je to vaše iskustvo? Pa eto, meni je 78. godina i ja ne vidim drugog izlaza da se može sretno živjeti. Ipak smo mi na zemlji, nismo na nebu, ali može se čak nebo početi ovdje živjeti ako smo u ljubavi. Trebamo nastojati biti u ljubavi,
u svojoj obitelji, u našoj župnoj zajednici, u biskupiji i svi gdje dođemo, da možemo posvjedočiti da smo iz Međugorja. Grgo, u ime svih naših slušatelja, od srca vam hvala. Hvala vama što ste pozvali. Poštovani slušatelji, bio je to Grgo Vasilj Grgasović koji je govorio o svom osobnom iskustvu Gospinog dolaska među nas u tim prvim danima i godinama koje su slijedile. Budite s nama i za tjedan dana u ovo isto vrijeme, a do tada mir i svako dobro vam žele Anton Vasilj i Marija Duganđić.